Mali Orion i zvijezdani ključ. Prvi dio. U dalekom selu podno Svilene planine živio je dječak po imenu Orion. Bio je znatiželjan, uvijek pun pitanja i nikad se nije bojao zaviriti iza ugla da vidi šta se tamo krije. Jedne tihe večeri, dok je sjedio na travi i brojio zvijezde, primijetio je da jedna od njih neobično treperi, kao da mu namiguje. Odjednom, pred njega je tiho sletjela mala sjajna kugla. Kada ju je dotaknuo, otvorila se i iz nje je ispao srebrni ključ. Na njemu je pisalo: samo za one koji vjeruju u čuda. Orion je osjetio kako mu srce brže kuca. Šta ključ otvara? Kuda vodi? I zašto baš njemu? U tom trenutku iz šume je doplovio dubok, ali blag glas: Orione, vrijeme je da otkriješ svoju pravu misiju. Orion se okrenuo, a pred njim je stajao veliki, mudri jelen sa zlatnim rogovima koji su svjetlucali poput zore. Ko si ti? Upita Orion, stisnuvši ključ u ruci. Ja sam Arion, čuvar Svilene planine. Taj ključ vodi u svijet koji treba tvoju hrabrost. Dođi. Vrijeme je da počneš svoje putovanje. Orion je pogledao ključ, pa jelenove blage oči. Duboko udahnuvši, odlučio je krenuti. Tako počinje avantura koja će Oriona odvesti u svjetove za koje nije ni znao da postoje.